Bivša satanistica Renée Schaeffer progovorila o snazi kršćanske molitve. Ona otkrila kako demoni kršćanima ništa ne mogu dok se kršćani aktivno mole. Ona je vrlo rano bila uključena u satanizam, kult, kanalizirala je duhove, a sa svojim satanističkim kolegama molila se redovito protiv kršćana. Ali oni nisu mogli utjecati na Kristove sljedbenike. A ona se kasnije pridružila Marinskom korpusu kako bi pobjegla od svega toga. Operirana je, a tokom operacije susrela je Isusa. Isus joj je tad dao izbor. A ona se odlučila za Isusa i danas podučava mlade ljude. Gostovala je u podcastu sa voditeljem Randy Keom. Otkrila je da se već 8 godina upustila u satanizam. Rekla je, tad nisam znala, ali Bog me blagoslovio duhovnim vidom, pa ja sam uvijek vidjela demone posvud oko sebe. To me učinilo znatiželjom, sam ja s njima počela razgovarati. Oni su me učili magiji, stvarima koje ne bih trebala znati. Ja sam se već 8 godina ozbiljno bavila magijom. Sa 13 godina sotonski veliki svećenik inicirao me u kult. Sve počelo. Razgovarala sam redovito s demonima. Cilj demona uvijek je izazvati kaos. Sa 16 godina upoznala sam samog Sotonu. Traži od nas da napadamo samo kršćane, a posebno je tražio da napadamo svećenstvo. Imali smo imena, adrese, radna mjesta. Tretirali smo kršćane. Da bih putovala u duhu, da bih utjecala na požudu ili tako nešto na kršćanina. I u duhu bih vidjela kao plavu kupolu iznad grupe kršćana koji su molili. Kroz sva ta iskustva sam povezala da nismo mogli napasti kršćane dok su aktivno molili. Postojala je zabranjena zona, apsolutno bez moći. I tada je to jako razljutilo demone, ali sada mi se to sviđa. Kršćani koji se aktivno mole, oni imaju zaštitu od Boga. I mi, oni su za nas bili zabranjena zona. Apsolutno smo bili bez moći na tim. I moram reći koliko to jako razljuti demone. I tad sam se pitala kako je to moguće. Zašto ti kršćani imaju tu posebnu moć i zaštitu? To mi je bilo čudno. Kršćani imaju takvu moć da oni potpuno ponište demonsko. Kad kršćani mole, tu onda više sluge demona ne mogu utjecati. To je savršena zaštita. Biti poslušan Božoj volji. Raditi ono što Božja riječ kaže, što kažu Božje zapovjedi. Prostiti svima sve. I onda vam demoni ništa ne mogu. Ne mogu proći do vas. Slušajte što vam Bog govori da radite. Jer on zna što je za vas najbolje i to vas drži u apsolutnoj zaštiti od zla i demona.